Želim vam dobro jutro svima. Dobro jutro, drago mi je da smo ponovno na ovom mjestu. Pozdrav svima vama, drage braće i sestre, pozdrav vama koji ste po prvi put. Drago nam je da ste ovoga jutra sa vama i neka milost Gospodnja bude nad vama i vjerujem da ćete osjetiti zajedništvo koje dolazi zapravo od Gospodina i Spasitelja Isusa Krista koji nas sve zajedno ovako povezuje. I ovoga jutra će biti tako. Mi ga želimo slaviti. To je naša uloga. Mi smo stvoreni za slavljenje i to želimo učiniti ovoga jutra ovom pjesmom koja kaže: tko lomi snagu grijeha i tame. Pa idemo ustati, idemo zapjevati. Thank you.
živim više ja, nego živi Krist u meni. On je novi život u mene spatio. Ja ne slijedim stare navike, jer novi život Kristom u meni pobjeđuje. Ne živi više ja, nego Krist u meni. On je pravi život u mene stavio. Ne živim više ja, od vlasti grijeha sam slobodan. Krist je vladar moj, ja zauvijek mu vjerujem. Ne živim više ja, nego živi Krist u meni. On je novi život u mene stavio. Ja ne slijedim stare navike, jer novi život Kristom u meni pobjeđuje. Ne živi više ja, nego Krist u meni. On je pravi život u mene stavio. Ne živi više ja, od vlasti grijeha sam slobodan. Krist je vladar moj, ja zauvijek mu vjerujem. Ne živim više ja, nego Krist u meni. On je pravi život u mene stavio. Ne živim više ja, od pasti grijeha sam slobodan. Krist je vladar moj, ja zauvijek mu vjerujem. Ne živim više ja. Crkva sigurnost, Isus je moj, njemu sam dao sam život ja svoj. Baštini Krista sretan sam ja, rođen od duha i krvnu sprav. Bye.
Danas svi želimo imati neku sigurnost, pogotovo jer smo u situaciji kako jesmo u proteklih 2 godine. Zbog toga nam ta situacija jasno govori da smo smrtni ljudi, da smo ranjivi ljudi. I istina je da nas i previše plaše i mediji i farmaceutske industrije. Smrt, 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 svaki dan, smrt, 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 svud oko nas. I želimo imati neku sigurnost u ovom životu. Ono što nam je Isus omogućio je da mi koji smo spašeni, koji vjerujemo u njega, za nas to nije strah. Za nas je smrt dobitak, jer više kad dođemo pred njega, nema boli, nema suza, nema nevolje, nema nikakvih bolesti. I zato možemo reći, ima nade. Jer meni je smrt dobitak. Moja budućnost je prekrasna. Da li to znamo, crkvo? Vaša budućnost je prekrasna. Samo još malo i bit ćemo sa njim. Samo je pitanje vremena. Dakle, smrt, koliko god relevantna bila oko nas, za nas nije ništa osim vrata u novi život. I zato imamo radost. Rimljanima 8. poglavlje govori o toj sigurnosti. Sigurnosti koju imamo u Kristu. Pa neka ovo jutro to bude naša molitva da zajedno ohrabrimo jedni druge sa tim da mi smo sigurni u Kristu. Pa možemo zajedno glasno pročitati Rimljanima 8:31 kaže ovako. Što ćemo dakle na to reći? Ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Jer on ni svojeg sina nije poštedio, nego ga je za sve nas predao. Pa kako nam onda s njime neće i sve darovati? Tko će podići tužbu protiv izabranika Božih? Bog opravdava. Tko osuđuje? Krist umrije, što više i uskrsnu. On je iz desna Bogu. On se i zauzima za nas. Tko će nas rastaviti od ljubave Kristove? Nevolja? Ili tjeskoba? Ili progonstvo? Ili glad? Ili golotinja? Ili pogibao? Ili mač? Kao što je pisano, zbog tebe nas ubijaju povazdan, broje nas kao ovce za klanje. Ali u svemu tome nadmoćno pobjeđujemo po onomu koji nas uzljubi. Ta uvjeren sam, ni smrt, ni život, ni anđeli, ni poglavarstva, ni sile, ni sadašnje, ni buduće, ni visina, ni dubina, ni ikoji drugi stvor neće nas moći što rastaviti od ljubavi Božje koja je u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Tu je naša sigurnost. Amen.
jedna nova pjesma, pa priključite nam se kad budete dovoljno sigurni da je znate. Možda i znate.
Bog je velik, snažan.
izvolite, uzmite vaša mjesta. Čut ćemo nekoliko obavijesti. Sestre Karla nema, ali Marin će to, ja vjerujem, pokušati odraditi. Pa, evo možemo sa našim obavijestima. Ovaj mjesec smo na pragu toga da sakupimo naš iznos koji sakupljamo za četvero štićenika u Ugandi. Trenutno imamo 520 kuna, još nam fali do 800 kuna, nešto sitno. Mislim da to ove nedjelje možemo riješiti. Budemo riješili kao i uvijek. Za ovog dečka se brine jedna osoba iz naše crkve koja želi ostati anonimna. Zato imamo četvero djece i hvala Bogu da taj rad napreduje i da možemo na takav način služiti u onom dijelu svijeta. Znate da smo povezani sa pastorima i da sam ja radio jedno opremanje i trening 4 mjeseca sa 12-oricom pastora, vezanu s hermeneutiku, homiletiku, egzegezu, vodstvo i tako dalje. I obećao sam im da ću na neki način uspjeti, možda, pribaviti im njihov prvi komentar cijele Biblije. Oni to nemaju. I najjednostavniji način je možda poslati PDF tamo i dati da se to tamo printa, jer to ima jako puno stranica, preko 2500 stranica. I započeli smo tu neku mini kampanju, čisto da znate da možete moliti. I do sad smo sakupili oko, mislim da 1000 kuna, tak nešto, tako da idemo dalje. Ja budem još iskoračio prema našim partnerima izvana i da im omogućimo da imaju svoj prvi komentar cijele Biblije. Brat Steven nam je, meni je poklonio jedan komentar koji je meni odličan, pa sam ja onda odlučio proslijediti to dalje. Možemo dalje. U 6. mjesecu, 2. do 4. je ponovno konferencija u Rumunjskoj i oni koji su zainteresirani neka se i polako planiraju da možemo ići. Koliko ja znam i koliko sam u kontaktu sa crkvom iz Mačkovca, oni su zainteresirani i vjerovatno bi mogao ići jedan kombi. Pa zašto ne bi proveli nekoliko dana zajedno i ohrabrili se, osnažili se i naučili puno toga korisnog. Mislim da još imamo, tako je, naša evangelizacija u Varaždinu od 10. do 12. lipnja, pripreme su u tijeku, radi se, dogovaramo sastanke, radimo budžet na temelju prošlih godina, komuniciramo sa gradom i sa izvođačima, tako da možete i to imati u svojim molitvama, jer ovo je velika prilika da nakon jedne stanke zbog korone možemo ponovno biti u našem gradu i dotaknuti ljude sa evanđeljem kroz one aktivnosti koje radimo. Pa eto, imajmo to u svojim molitvama, a sad ćemo sakupiti dragovoljni prilog za vrijeme meditacije, a nakon toga imamo gospodnju večeru. Reci mi, pokaži, što da radim, o Gospode moj? Očisti mi misli, da me grijesi ne bi odviše pritisli. Ja bih bliže tebi, jer te nosim u sebi. Bože, osjećam se bolje, kad znam da sam stvoren sa svrhom tvoje svete volje. I rođen nanovno od ozgora, zaista srce i duša tome radovat se mora. I hvala ti, što dijete postadok tvoje, želim ti sve dati što je moje. Ti onako posjeduješ sve, o kako si milostiv i dobar, gle. Isuse, znaj da te ljubim najviše, tvoja nevina krv svak mi grijeh briše. Zato uživam kad se o tebi govori, čita i piše. Ti si utjeha, mir i radost sva, i to dobro, i to srce moje dobro, dobro zna. Ti si mi nada, u tebe se uzdajem, Bog i spasitelj si moj, ja živim, po vjeri toj. Molim te, blagoslov daj, ti koji si zbog nas išao s neba, tvoja prisutnost svake minute i sekunde nam treba. Tvoje uskrsnuće, život vječni, neopisivo, to je divota,
Zato hvalimo i slavimo, jer ti si, Isuse, smisao našeg života. Dobro jutro, braćo i sestre. Neka vam je milosrđe i mir. Pred nama je Gospodnja večera, spomen na žrtvu našeg Gospodina. I znate, to je vrijeme za preispitivanje. Gospodin u svojoj riječi tako kaže, da se preispitivamo. Vrlo važno kako pristupamo Gospodinu, kakva je naša vjera. U ovom činu upravo to možemo i pokazati. Dubinskim preispitivanjem. Jučer sam razmišljao o tom preispitivanju, na koji način i kako. Čitao sam starozavjetni tekst iz knjige o Jošui. On je starozavjetni vođa naroda Izraela. On je izjavio dvije izjave, istinite. To su dvije strašne izjave, ja mogu reći. Jedna vam je vrlo poznata, druga možda malo manje. Ali vidjet ćemo kako preispitivati na temelju tih dviju izjava. Preispitivati se za pristup Gospodnjoj večeri. Prva izjava od njega bila je: ja i moj dom služit ćemo Jahve. Poznata izjava. Ali pazite kako počinje. Ja. Počinje od sebe. To je osobno. Ja i moj dom služit ćemo Gospodinu. A znate šta je drugo rekao? Par redaka kasnije. Slušajte ovo. Gledao je narod Izraela i rekao im je: vi ne možete služiti Jahvi. Kakva izjava. Vi ne možete služiti Jahvi. Jer je on Bog sveti, Bog ljubomorni, koji ne može podnijeti vaših prijestupa ni vaših grijeha. Ako stavite Jahvu da biste služili tuđim bogovima, okrenut će se protiv vas i uništit će vas. Dvije istine. Dvije istine Božja riječ ne može dokinuti. Kako razumjeti? Kako to razumjeti? Bog je dao rješenje i istinu. Isus je došao umret radi istine. Ne samo radi ljubavi, radi istine. Zato se rodih, kaže Isus, da dođoh i da umrem radi istine. U centru ljudske povijesti, u centru čovječanstva, u sredini ljudske povijesti, Bog zabija križ svog sina. I to je rješenje da mogu razumjeti i preispitivati se. Da nema križa Golgote, nikad Jošua ne bi mogao reći: ja i moj dom služit ćemo Bogu, jer to je milost. Još kao mlad, Jošua je boravio u šatoru sastanka, spavao i izjavio: ne želimo staviti šator sastanka. Zato je mogao reći ja, jer je to bila milost nad njemu, poradi punine. On je gledao, u Starom Zavetu gledali su prema naprijed, prema križu. Zbog tog križa on je mogao reći ja, prvo ja, a onda moj dom, neka me moj dom gleda. Ja sam odlučio ljubit Boga svoga svim srcem, svom dušom i svom pameću, snagom. Pa onda neka to gledaju moja djeca, moji sinovi i moje čeri. Ja odlučujem ljubit tebe, Gospodine moj Bog, svim srcem, svom dušom. Znate koja zapovijed je u tome sakrivena? Ono kako su Izraelci rekli: Šma Izrael, Adonai Eloheinu, Adonai Ehad, što znači: slušaj Izrael, Jahve Bog naš je jedan. Zato ga ljubi svim srcem, svom dušom i svom snagom, jer o njemu ovisi tvoj život. A inače sami po sebi obistinjuje se ova istina: ti ne brš služiti, ja ne brem služiti. Znate zašto mi ne možemo pred Boga? On je sveti. On je sveti. On je sveti. Poginul bi pred njim. Ne možeš. Mi smo griješni. Mi ne možemo pristupiti Bogu da nema križa Golgote. Prorok starozavjetni, posljednji starozavjetni prorok, i to poslan pred križ Golgote, Ivan, šta je vikao? Pastor Jonatan imao jednu fenomenalnu poruku. Šta je Ivan vikao? Evo jaganjca Božjeg koji šta? Dolazi, ali šta radi? Oduzima grijeh. Nema više nikakve osude onima
koji su prihvatili ovo. Koji su prihvatili krv Kristova, on je jednom jedincatom žrtvom zauvijek, zauvijek posvetio, očistio i opravdao one koji po njemu vjeruju. I zato si slobodan. Nema više nikakve osude. I onaj blagoslov starozavjetni, nek te blagoslovi Jahve, nek te čuva, nek te licem obasja, milostiv ti je, pogled ti svrati i mir nek ti da, to je nad tobom. Nema više nikakve osude. Ti si izmiren s Bogom. Gospodnja večera o tome govori. I samo za kraj da vam dam sliku. Kada su žrtvu prinosili na oltar u hramu, veliki svećenik jednom rukom držao je šta? Ruku na glavi životinje. Znate zašto? Stavljao je molitvom i simbolikom sav grijeh naroda na tu životinju. Poistovjetio je tu životinju jaganjca Božjeg. Sa kime? Sa narodom. A u drugoj ruci držao je, znate šta? Nož. Ne bom ništa umotavalo u celofan. Znate šta je onda učinio? Zaklao je žrtvu. Prolio je krv. Bez proljevanja krvi nema oproštenja za tvoj i moj grijeh. I to je Izrael činio. Do Mesije. A znate šta mi, novozavjetni kršćani, trebamo činiti? Pa isto to, ali samo s vjerom. Trebamo vjerovati da je Otac svojom moćnom rukom postavio križ, svog sina zabio na križ, svojom rukom stavio grijeh svijeta, tvoj i moj, na njega, a u drugoj ruci je držao šta? Nož, koplje, bič, čavle, krunu, ocat. I znate kako se zove taj nož? Kako se zove to koplje? Njegova svetost. Grijeh pred Božjom svetošću ne može opstati. I zato su grijehi svijeta bili gdje? Na Kristu. Jednom rukom Otac stavlja grijeh na križ, na sina, a drugom drži koplje i proljeva svetu dragocjenu krv zbog tebe i mene. Jer inače bi se, da se to nije dogodilo, obistinilo bi se ovo što je Jošua rekao. Vi ne možete služiti Jahvi. I zato danas kad pristupate Gospodnjoj večeri, preispitajte se. Radi se o svetoj, svetoj, dragocjenoj krvi. Radi se o slomljenom tijelu Kristovu kojega je Otac slomio da bi ti i ja bili izliječeni. Zato pristupimo, preispitujmo se, budimo ponizni, bojimo se Boga i vršimo njegovu volju. Neka vas Bog blagoslovi. Možemo ustati na zajedničku molitvu. Ja bih molio brata Alena da zahvali za kruh, za vino koje je pred nama, koje ćemo blagovati. Hvališ nas uvijek, podsjećaš Bože da je tvoja ljubav iznad naše ljubavi, Bože, da su tvoje misli dublje i više, Gospode, onoga što mi možemo pomisliti. Zato ti hvala što si ti došao među nas, što si ti živio među nama i što si ti, Gospodine, uzeo naše grijehe, okove, Gospodine, koje su nas stezali, da bi bili slobodni u tebi, Isusu Kristu. Hvala ti za taj dar slobode, na to milosnu žrtvu, što si nas bezgranično ljubio i što ti, Gospodine, ovom, Gospodine, činu nas podsjećaš da ta, Gospodine, tvoja žrtva, Gospodine, i, Gospodine, pokazuje na tvoj dolazak. Mi te čekamo, mi te veličamo, jer si dostojan svake časti. Amen. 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 Izvolite zauzeti vaša mjesta. Ja bih molio brata Alena i brata Damira. Svi zajedno, pričekat ćemo jedni na druge i onda ćemo zajedno blagovati. Ja molim da
gospodnju večeru uzmu oni koji su stvarno istinski prihvatili gospodina Isusa Krista u svoj život i koji su to svjesno potvrdili činom krštenja. Zašto govorim svjesno? Pa zato što Isus kaže u Markovom evanđelju 16. poglavlje, tko uzvjeruje i pokrsti se, bit će spašen. Tko uzvjeruje i pokrsti se. Znači, za krštenje prethodi vjera, osobna vjera, osobno pouzdanje, osobno predanje Isusu Kristu. Znači, tko uzvjeruje i pokrsti se, oni koji su svjesno krštenjem potvrdili svoju vjeru u Isusa Krista, neka uzmu gospodnju večeru, a ostali, ja vjerujem da će i taj trenutak doći kada će Bog snažno raditi u vašem životu, u vašim srcima i donijeti nešto novo. Gdje će staro nestati, a novo nastati, gdje će Isus postati vaš otkupitelj, vaš spasitelj. I onda ćete radosno moći uzeti zajedno sa svima gospodnju večeru, biti dio ne ove male zajednice, nego dio Božjeg naroda po čitavom svijetu. Riječ nam govori, jer ja primih od gospodina ono što vam predadoh. Gospodin Isus one noći u kojoj je bio predan, uze kruh i zahvališi razlomi i reče, ovo je tijelo moje za vas, ovo činite na moj spomen. Tvoja krv što čisti me, tvoja krv što život mi da, tvoja krv umjesto mene kao žrtva Boga. Je rekao dalje, ovo je čaša, novi savez u mojoj krvi. Ovo činite kada god pijete na moj spomen. Isusu na slavu. Možemo ustati i zajedno pjevati. Tvoja krv što čisti me, tvoja krv što život mi da, tvoja krv umjesto kao žrtva pomirna, čini me bijelim nego snijeg.
moj Isus, moja ljubav, moje sve. Izvolite, zauzmite vaša mjesta, čućemo poruku iz riječi Božje. Pa evo još jednom dobro jutro, crkvo. Kome od vama je preletio ovaj vikend? Aj, danas je gotov vikend. Kome je preletio? Svima. Ali ja znam da ste vi to jedva čekali, zato jer vam sutra počinje što? Radni tjedan, jel tako? I zato želim citirati riječi velikog mislioca iz naše sredine, Gorana P., koji kaže, svi mi moramo da radite. Tako? Svi mi moramo da radite. I to je velika istina. I sad, ohrabreni tim riječima, želim da pogledamo gdje smo mi kao Hrvati na ovoj, nazovimo to pod navodnicima, ljestvici sreće. Vidite, najsretniji ljudi u Europi su očigledno Šveđani, Njemci, Austrijanci, jer oni najduže radi, 42 godine i 39, 37 godina. A mi Hrvati haskamo za kojih 30 godina, pa možda zato toliko volimo prigovarati, tračanje je nacionalni sport kod nas. Imamo možda viška vremena, jel tako? Šalim se, ali u svakoj usporedbi ima malo istine. Ali ovo što ću sad reći su stvarno činjenice. Ako radiš 40 sati tjedno, ti si službeno prošle godine proveo 2024 sata radeći. I kažem službeno, zato jer znamo kako se negdje radi. Tako da se malo manje radi. I 2019. godine, ako uzmemo da je prosjek bio u Hrvatskoj isto 32 godine radnog staža, ako uzmemo da je to prosjek kod nas i sad, na radnom mjestu osoba provede 65.780 sati radeći. I možemo reći da je 1/3 tvojih budnih sati provedena na posao. A ako nemaš biblijski stav i očekivanja i Božju svrhu i Božji plan za svoj posao, ti nikad nećeš biti 100% zadovoljan, zahvalan i vjerojatno je da će ti 65.000 sati nekima proći kao velika muka i morat će se dizati na posao koji ne vole ili možda ne podnose. I onda, kao mi, kao kršćani, tu se javlja pitanje, pa kakvo je naše ponašanje u tih 65.000 sati ako ne volimo posao koji radimo i nemamo ispravan biblijski stav prema radu? Jer mi smo predstavnici Isusa Krista. I ako su moj stav, moj pristup i moja svrha za moj posao ne biblijski, onda ni moj stav ne može biti puno i moje ponašanje puno drugačije. Jer, zamislite, imamo dvije osobe koje rade isti posao. Jedan ima užasan stav, a jedan ima jako dobar stav. Oboje rade isti posao, u istim okolnostima, sa istim ljudima, ali njihov rezultat, slika koju šalju, atmosfera koju stvaraju su potpuno drugačiji, jel tako? I što bi vi rekli kad bi vam ja rekao da nije samo država i poslodavac, da nisu jedini koji prate kako radimo, već da i Bog to jako pozorno prati. Jeste li znali da Bog u svojoj riječi ima jako puno toga za reći za posao i za radne sate? I ako smijem to tako ilustrirati, Bog jednog dana priložit će svakom od nas istinu o tome što si zapravo radio, kako si to radio, iz kojih motiva si to radio i morat ćemo Bogu dati svi račun za svoj život, a to znači i za radne sate. Pogotovo ako si kršćanin koji predstavlja Isusa Krista. Što mislite o tome? Pa nije niti toliko važno da li mi imamo ovako mišljenje ili onako, važno je da li je to istina, a to jest istina. I jedan od razloga zašto dolazimo u crkvu bi trebao biti, želi nam je Bog kroz svoju riječ pripremi za radni tjedan, za moj posao. To je jedan od razloga, ne glavni razlog, jedan od razloga. I kad svoj posao vidiš onako kako Bog gleda na njega,
a to je kao tvoju svetu dužnost pred Bogom, to će radikalno mijenjati i promijeniti tvoj stav i razmišljanje i ponašanje na poslu. I tada ćeš svojem poslu pristupati biblijski, po Božjoj volji, po zamisli i dizajnu. Sjećate se da smo prolazili kroz Božji dizajn u Timoteovoj poslanici i to se jako vidi. U obitelji, u crkvi, na poslu. I mi ne možemo zbog svojih razmišljanja promijeniti Božji dizajn, jer nas to vodi u katastrofu. Bez obzira koliko mi htjeli pomoći Bogu, jer On ne razme našu situaciju danas, mi ne možemo mijenjati Božji dizajn. Mi danas više nego ikad trebamo biblijsku teologiju i etiku rada. I upravo to je ono što naš tekst nama danas donosi. Stali smo, to jest nastavljamo 1. Timoteju 6 od 1 do 2. Pavao piše Timoteju ovako. Svi koji su pod jarmom, robovi, neka svoje gospodare smatraju svake časti dostojnima, da se ne bi pogrđivalo ime Božje i nauk. A oni kojima su gospodari vjernici, neka ih ne cijene manje zato što su braća, nego neka im još više služe. Jer su oni koji primaju dobročinstvo vjernici i ljubljeni. Kaže, ovo naučavaj i potiči. I da bi danas ispravno tumačili naša dva teksta, mi moramo ispravno koristiti hermeneutiku. Hermeneutika je znanost i umjetnost ispravnog tumačenja. Imamo puno konteksta koje moramo prepoznati u Bibliji. Današnji mentalitet i naše shvaćenje i riječi koje mi danas koristimo, koje ste vidjeli, u našem kontekstu, ako ih mi stavimo u ovaj tekst koji je star 2000 godina, možemo potpuno krivo razumjeti ono što je Pavao mislio. Jer danas sa sobom imamo riječi robovi, gospodari i gospodari vjernici. I ako, vidite u čemu je problem, ako tekstu pristupamo s našeg stajališta, već imamo prvi problem, kako kršćani mogu imati robove. I vidjet ćemo da na još mnogo mjesta imamo takav ležeran pristup. To jest, sam Isus je rekao, Luka zapisuje 17. glava, 7. redak, Isus kaže, u jednoj usporedbi govori, a tko će od vas, tko ima slugu ili roba, to je ista riječ koristi dulos, tko će od vas, tko ima slugu, orača ili pastira, reći mu, odmah čim čovjek dođe s posla, dođi i sjedni za stol. Pa neće li mu naprotiv reći, pripravi što ću večerati, pa se pripaši i posluži me dok jedem i pijem, a poslije toga ćeš ti jesti i piti. I sad moderni kršćani bi rekli Isusu bukvicu, naučili bi ga malo, ej Isuse, polakše malo, pa ne vreš čovjeku, došao je s posla odmah reći da ide tebe poslužiti. Pa nisi nam rekao da mi trebamo služiti drugima. I onda još Isus na to kaže, zar dugujete zahvalnost onom sluzi ili onom robu, ista riječ? Jer je izvršio što mu je naređeno, Isus kaže, mislim da ne. I što sad s takvim tekstom? Pa ništa, samo ga trebamo razumjeti onako kako su ga razumjeli oni i onako kako su ga oni živjeli. Jer kad mi danas čitamo riječ rob ili gospodar, mi većinom imamo ovakvu sliku u glavi. Prva pomisao je grubi čovjek koji je oteo drugo ljudsko biće. I robstvo na temelju mržnje, grijeha, zločina i diskriminacije. Jel istina? Svi mi smo pomislili na to. A tome se protivi i Bog i svaki normalni čovjek. I sam Pavao, ako se sjećate, u prvom poglavlju poslanice Timoteju u 10. retku kaže da su oni koji otimaju ljude u istoj grupi sa ubojicama. Pa kak sad Pavao malo veli robstvo je zlo, a onda govori o robstvu kao nečem normalno. Još trebaš poštivati svojeg gospodara. Moramo razumjeti u kojem trenutku Pavao to govori. Biblija piše, moramo razumjeti u kojem trenutku Pavao govori o robstvu kao grijehu i robstvu kao ekonomsko-društvenom sustavu. 1. Timoteju jasno razlikuje te dvije stvari u prvom poglavlju i 6. poglavlju. Znači, riječ rob je bila vrlo česta riječ u ono vrijeme. I robovi su bili sve posud. U cijela struktura ekonomsko-društvenog svijeta, Bliskog istoka i Rimskog svijeta počivala je na gospodarima i slugama ili gospodarima i robovima. I vidjet ćemo da je to zapravo riječ o poslodavcu i radniku, onome što bi mi danas rekli. Naprimjer, Isus i apostoli nikad nisu napadali taj sustav gospodara i roba. Nigdje u Bibliji ne vidite. Što su oni napadali? Čovjekovo srce.
Jer sustav sam po sebi u srži nije zao, nego čovjekovo srce zlo. I onda čini ono što nije ispravno. I sad mi moramo razumjeti kako ste vi mogli postati rob u ono vrijeme. Jedan od tri najčešća načina su ovo. Kad su dva naroda zaratila i recimo da smo mi izgubili, narod koji je izgubio imao je dvije opcije. Ili će ga onaj narod uništiti, uzeti mu stoku, uzeti mu djecu, uzeti mu imanje i njega ubiti, ili će ih staviti sebi kao sluge i oni će raditi po njih. Nosit će im drva, vodu, nešto, bavit će se nekim poslom. I sad, da li je tebi loše ili dobro u tome, to ne ovisi o sustavu, to ovisi o ljudima. Da li te čovjek maltretira pod kojim radiš ili te ne maltretira. Druga stvar na kojoj su najčešće postali robom u ono vrijeme je tako da si napravio ugovor sa čovjekom koji posjeduje zemlju ili posao jer si bio ili siromašan ili je čovjek nudio dobre uvjete. I da li je tebi bilo dobro ili loše, ovisi o uvjetima i o tom čovjeku. Ne o samom sustavu koji je funkcionirao u ono vrijeme. I nekad su roditelji, na primjer, prodavali svoje dijete u ono vrijeme na 5-10 godina da bi dečko izučio zanat, oni primali novce, ili ako je bilo vrijeme suše ili teško razdoblje, oni su dobili novac za ostatak obitelji, a on je bio zbrinuti u toj obitelji i on je radio za tu obitelj, ne znam, 5-10 godina, koliko god. Ma to su radili i naši stari prije ne znam koliko, par sto godina. Ponovno, nije stvar u sustavu, stvar je u čovjeku. Biblija napada čovjekovo srce. I treći način kako si postao robom, ako si se možda rodio u obitelji, jer se možda tvoja obitelj za stalno prodala nekom čovjeku. Prodala u smislu da radi kod njega, a on se pobrine za hranu, smještaj, odjeću i oni rade pod uvjetima koji su se dogovorili. I dakle, iz povijesti vidimo ponovno, sustav sam po sebi nije zao, iako ga iskorištavaju, nego čovjekovo srce. Ponovno, Isus i apostoli, kad su govorili o društveno-ekonomskom sustavu koji je onda funkcionirao, nisu govorili protiv sustava, nego protiv čovjekovog srca. I naravno da nije bilo savršeno. Naravno da je bilo iskorištavanje. Ali znate što? Pa toga imamo i danas. 2000 godina nakon takvog društveno-ekonomskog sustava, mi mislimo da smo puno pametniji i da puno više znamo. Istina, u mnogo toga jesmo, ali istina je da mnogi ljudi danas rade poput roba. Vezani su, maltretirani su na poslu, vezani su ugovorima. Mnogim drugim državama, malo osiromašnijim, još im je teže, nisu uopće neku razliku napravili, a moderno smo društvo. I vezani smo često puta 5 do 30 godina samo da bi kupili auto ili kuću. I onda na kraju, ako se promijeni valuta, ako se promijeni tečaj, ako se promijeni kamata, ljudi ostanu i bez auta i bez kuće. Nismo robovi. Na mnogo toga jesmo robovi. Vidite, nije problem u samom sustavu, nego u čovjeku koji stoji iza toga. Da li je ispravan ili nije. Ok, sad vjerujem da razumijemo taj dio. To je važno za ići dalje. Ali što su najčešće radili ti robovi za svoje gospodare za koje su bili zaposleni? Ovo je neki prikaz vremena onda. Evo, na primjer, kad su večerali, kad su se družili, nisu ovako sjedili, nisu sjedili za stolicama kao mi. A ovi ljudi okolo njih, ove žene i ovi muškarci, to bi bila slika ovih robova o kojima najčešće govorimo sad u ovom tekstu. Najbolja slika. Oni su bili kuhari. Oni su bili osobni pomoćnici poput butlera u Engleskoj. Oni su bili upravitelji cijelog kućanstva. Vodili su knjige, odgajali su djecu. Trebaš imati dobro povjerenje da ti radi sa djecom doma. Vodili su posao. To su bili ljudi kojima si vjerovao. I u Lukinom evanđelju u 7. poglavlju vidimo da je rimski stotnik došao Isusu i rekao je: moj sluga koji mi je vrlo mio ili drag je na smrt bolestan. Znači, čovjek nije kršćanin, niti njegov sluga, a imali su odnos jako dobar. Da Abraham nije dobio sina, svo njegovo bogatstvo bi otišlo njegovom sluzi Elizeru. Postanak 15.2 govori, Abraham kaže sam. Dakle, prema sluzi u Izraelu si se trebao odnositi kao prema svojem sinu koji radi za tebe. I
To vidimo u Starom Zavetu. I, na primjer, prorok Elizej u Drugoj kraljevima 4. poglavlje, on se pobrinuo za ženu i djecu svojeg sluge koji je preminuo zato jer mu je došla udovica i rekla, pobrini se za nas, to je tvoja dužnost. Pobrini se za nas. Imamo dogovor s tobom, imamo ugovor s tobom. I on je to učinio. Vidite, kad Božja riječ govori o tom sustavu, ona uvijek donosi nešto bolje. Sluge robovi su mogli imati svoje robove. Mogli su imati, imali su svoja prava, imali su ugovore. Naprimjer, Levitski zakonik 25 daje upute o tome koliko maksimalno smiješ uzeti tuđinca da radi za tebe, a koliko maksimalno svojeg sunarodnjaka. Za tuđinca je maksimalno 50 godina, a za sunarodnjaka je 6 godina. I svake 7. godine se oprašta dug. Zamisli da uzmeš kredit i 7. godine ga nema više. Bog je donosio dobra pravila u onaj sustav. Bog je činio dobro. Izlazak 21 govori o tome, ako udariš ili pretučeš svojeg roba, na primjer, izbiješ mu zub, što god ti je bio dužan, gotovo. Ili možeš ostati kod njega, a tražiš isplatu. Oni su imali prava, to je bio odnos poslodavca i radnika. I u prosjeku, kad sam istraživao, povjesničari kažu da jedan takav rob koji je radio kod nekoga bio je zbrinut sa hranom, odjećom, sa svim, sva njegova obitelj sve, i još mu je na godinu ostalo 60 denarija, a onaj koji je bio najamnik, znate onu priču o vinogradu, najamnik po danu, on je za sve morao se sam pobrinuti, nije možda svaki dan radio i ostalo mu je manje od 60 denarija. Znači, ovo je sustav koji je funkcionirao. I naravno nije savršen sustav, bilo je iskorištavanja puno, isto ko i danas. Ali mi moramo razumjeti Božju riječ u njezinom kontekstu, onakvu kakva ona je, a ne pomagati. Niti u dizajnu obitelji, niti u dizajnu crkve, niti u dizajnu onog sustava, u ničemu. Čemu god smo prolazili, to jasno vidimo. Zato je važno slušati propovjednike koji znaju raditi egzegezu, hermeneutiku, homiletiku. Jer takve propovjedi nas poučavaju, a ne da nas samo nabrijavaju. Mi prolazimo kroz Timoteja, želimo učiti, a ne samo na istih 10 i 15 tema se nabrijavati. Idemo činiti ovo, idemo. Ali ima puno toga. I Bože, reći, mi se možemo tu nabrijavati, na poslu radiš ko, da ne velim kak. Džabe ti je da se nabrijavaš na 10-15 tema. Moramo učiti iz Bože reći. I Bože reći je relevantna za svako doba. Za svakog čovjeka u svakom dobu. Znači, nije poanta sustava, poanta je čovjekovog srca uvijek. Dakle, u ovih 16-17 minuta nadam se da smo naučili o čemu govorimo, da je o radnom mjestu, o radniku i poslodavcu. Točnije, o onome koji ima autoritet nad tobom. I sad možemo ponovno vidjeti naš tekst da bi ga ispravno tumačili. I vidjet ćemo da Božja riječ jako puno govori o našem poslu. U Starom Zavetu vidimo to izlasku, Levitskom zakoniku, ponovljenom zakonu, a u Novom Zavetu imate zapisano na svojim bilješkama, doma pročitajte, sad budete razumjeli, ako možda do sad niste, o čemu govori. 1. Korinčanima 7, Efežanima 6, Kološanima 3, Titu 2, 1. Petrova 2, Galačanima 1 i poslanica Filemona. Ti tekstovi govore o poslodavcu i radniku. I želiš znati što Bog očekuje od tebe na tvojem poslu? Kakav stav i pristup trebaš imati? Čitaj, jer sad razumiješ kontekst. Sad razumiješ kad kaže gospodar na što misli, kad kaže rob na što misli. Pa ajmo na naša dva retka. Prva Timoteju 6 kaže ovako, prvi redak. Svi koji su robovi, koji su pod jarmom robovi, sad znamo, sluge ili radnici, neka svoje gospodare, to jest šefove nadređene, smatraju svake časti dostojnima da se ne bi pogrđivalo ime Božje i nauk. Ovo je Božji dizajn. Bog je prvo stvorio čovjeka. Zatim mu je dao što? Ženu? Ne, posao. Onda je došla žena. Nije to da je posao važniji, ali to je Božji dizajn. Stvorio je čovjeka i dao mu je posao. I posao nikad nije produkt pada. Znoj i muka je produkt pada u grijeh. Posao uvijek blagoslov. Sav naš rad je naša sveta dužnost. I zato, budući na svojem poslu provodimo 1/3 dana, važno je
kako razumijemo našu dužnost i kako radimo naš posao. Pogotovo zbog toga ako si spašen, jer to je način na koji svijetu prikazuješ Krista dok si na svojem poslu. Ako svoj posao ne vidiš kao svetu dužnost, krivo ćeš mu pristupati. Ti i ja trebali bi razmišljati ne kako ćemo mi imati korist od ovog posla, nego kako mi možemo biti Kristu na korist tamo gdje radimo, gdje god da radimo. Jer mi smo kupljeni i pripadamo savršenom gospodaru. Mi imamo isto odnos gospodara i sluge, ali ne robovlasnika. Mi smo posvojeni u Božju obitelj. Mi živimo u njegovoj obitelji, a obitelj koju trenutno vidimo je ova duhovna obitelj ovdje. Isti sustav, samo kad naš gospodar ima savršeno srce. Savršen je prema nama. Mi smo u njegovom domu i bit ćemo, samo je faktor vrijeme. Još malo i kod njega smo. On je taj koji se brine za moj kruh, a ne moj posao. I dok svaki drugi čovjek radi da bi proslavio sebe, ugodio sebi, ugodio bilo kome drugome, mi trebamo raditi da prikažemo da je naš gospodar dobar i savršen. I zato možemo raditi bilo kakav posao koji nam je dostupan, ako je naš motiv da proslavimo Isusa Krista. Jer ova zemlja nije moj dom. Ovaj novac nije moja plaća prava. Ova pohvala nije moja nagrada. Ovdje nema budućnosti za mene. Moja nagrada je Krist. Moj dom je novo nebo i nova zemlja koju ću dobiti. Oprošteno mi je. Spašen sam, kupljen sam Kristovom krvlju. Ništa nisam zaslužio, sve sam besplatno primio po Kristu. I imam mjesto u njegovom domu. A vrijeme baš poput ovog vikenda jako brzo prolazi. Samo malo još i doma smo. Zato je važno o čemu razmišljamo, o čemu pristupamo. Situacija oko nas je kakva je, ali samo malo još i doma smo. Vidite, s takvim stavom možeš ići raditi bilo kakvom gazdi, bilo kakvi posao, jer je tvoj posao primarno na tvoje misijsko polje. Tu prolazim. To je kao da si došao, Damir putuje često, kao da si došao u Split ili nekud na 3 dana i predstavljaš svoju firmu i odeš. Tako je ovaj naš život ovdje. Tu sam samo da prođem, da što bolje prikažem Boga svima oko sebe i jedem doma. Zato se ne bojimo situacije oko nas. Onda je tvoj posao primarno tvoje misljsko polje, a ne izvor tvoje zarade, radosti ili sigurnosti, što god možda da primaš iz toga. Ako to imaš tako u Kristu, onda možeš razumjeti zašto te Božja riječ poziva da svojem šefu trebaš pristupati na način da ga smatraš dostojnim svake časti. Jer pošteno je pitati zašto Bog nije dao kvalifikacije. Zašto nije rekao ako je šef dobar, ako je šef pošten, ako ne krade, ako ne laže, e onda ga smatraj dostojnim. To je fair. Nego umjesto toga je rekao, smatraj onoga koji ima autoritet nad tobom dostojnim svake časti. Bez ikakvih uvjeta. Pa zašto? Prvo, zato jer će Bog svakog čovjeka suditi za cijeli njegov život. I djela, i motive, i riječi, i želje. Zašto si stvarno činio, govorio, djelovao tako kako jesi? I oni koji su imali više utjecaja, njih bude se više tražilo. Vjerni ili nevjerni? Zato oni ne moraju polagati račun tebi i meni. Moja sigurnost je ako moj šef nad menom je loš, to nije moja briga. Obračunam se Bog sa njim jednog dana, kao i s menom. Moj fokus, Bog od mene očekuje, kao pojedinca, da iskazujem čast onome kome je Bog dozvolio da ima određeni autoritet nad menom. A za sve drugo, pita se mojeg Boga, koji pravedno sudi. Ok, pitanje je opet, zašto? Zato jer svaki autoritet dolazi od konačnog autoriteta, od Boga. Kad se podređuješ autoritetima koji su u tvojem životu, ti to trebaš činiti s pogledom na Boga. Svaki put kad vidimo, ali Bože ovo, ali Bože ovo, govorimo mu kao, Bože, kaj si ti nepravedan? Pa ti ne vidiš kaj se događa, on vidi. Ali je on odredil vrijeme i mjesto kad bude svakoga tražio račun. Bože, ja se tebi podređujem, tvojoj savršenoj, mudroj riječi i autoritetu. Ti si rekao da ti to tako želiš i da je moja dužnost da poštivam one koji imaju autoritet nad,
nad menom. I ja ću to raditi zato jer sa tim poštujem tebe. Ja u stvari gledam preko njih na tebe. Ja udovoljavam tebi i činim ono što tražiš od mene. Mene buš tražil pitanje za moj život, to jest račun. Ako se moj šef ne ponaša kako si mu ti zamislio, pa što ja imam s tim? Naravno, da ne budeš ostal možda na poslu da te neko maltretira cijeli život. Ako možeš ići na bolje, idi. Ali čekaju te isti uvjeti. Iskazuj poštovanje. Ne propitkujemo živote u tom pogledu da bi ih osuđivali. Bože, ti moraš ovo, ti moraš. Ne. Bog bude njega pitao za njegov račun, tebe za tvoj. Znate koliko to olakšava život ako tako živiš? Koliko to stresa s posla uzme doma? Pa zake se prema meni ponaša ovako? Ja sam imao takvog šefa. Pa zake me drži jednu vuru. Najrađe bi ga. Jednu vuru moram čekat. A nemam kaj zadevati. Zake. Da sam ovak razmišljal. S ovim stavom koji imam sad. Bože, ti boš mu naplatil. I onda kad znam kak bo mu Bog naplatil, čak pomislim, pa nemoj mu tak naplatiti puno. Znam kako to teško. Vidite kak takav stav stvara drugačije srce. U onom trenutku je, ali kad shvatiš da je Bog pravedan, ali kad shvatiš da Bog ne bu ni jednu stvar propustil, onda čak i moliš za svojeg šefa. Bože, pa ono bo mu puno gore nego ovo meni sad. Dakle, Bog je sve zatvorio u takav odnos u kojem svaki život gleda svoj život, svaki čovjek gleda svoj život, preispituje svoj život pred savršenim Bogom. Poslušajte što Kološanima 3.22 kaže. Kaže, robovi, to je sad znamo zaposlenici i radnici, slušajte u svemu svoje gospodare po tijelu, šefove, nadređene gazde. I onda kaže, ne onako kao oni koji se ulaguju ljudima. Govoriš sve kaj hoće čuti, samo zato da bi dobil nešto. Nego u prostodušnosti, u čistom srcu, bojeći se Boga, gledaj prek njega, služi Bogu. Tvoj motiv je Bože zbog tebe i tvojeg autoriteta. Ja se podređujem onima koji trenutno imaju neki autoritet nad menom. Jer se tako podređujem tebi. I vidi, i sve što god činite, radite zdušno, kao gospodinu, a ne ljudima. Stalno Božja riječ poziva fokus na Boga. Znajući da ćete od gospodina primiti nagradu, to jest baštinu. Veli, ta gospodinu Kristu služite, govori spašenima. Nemoj gledati samo na ovo tu. Veli, a tko čini nepravdu, primit će ono što je nepravedno učinio. Drugim riječima, ne brini se, nije na tebi odgovornost da izvedeš pravdu, nego na Bogu. Bog ne kasni i kaže, i nema pristranosti u Boga. Lakše je živjeti sa pogledom na Boga. I onda kaže u četvrtom retku, u četvrtom poglavlju, prvi redak, a gospodari, to jest šefovi nadređeni gazde, pružate svojim robovima, to jest zaposlenicima, što je pravo i pravično, znajući da je vi imate gospodina, to jest gospodara na nebesima. Kad razumijemo kontekst, sad ovaj tekst ima smisla. Razumijete? Ako šef nije spašena osoba, on za ovo neće mariti. Da se razumijemo. Djelovat će kako on misli da treba i kako se njemu želi, naravno. Ali samo zato jer on ne mari za Božju riječ. Pa nemoj ga slijediti. Ti slijedi Božju riječ. Tvoj pogled neka bude na Kristu. Ali nama je to teško često put. Jer u svojoj grešnosti i tjelotnosti mi ne volimo autoritet. Niko od nas. Od kad se rodimo. Jer primana pobuna naše grešnosti je protiv Božeg autoriteta. Koji je savršen i dobar. A zatim protiv svakog drugog autoriteta koji je nad nama. Bog je čovjeku dao da bude uloga. Bog je čovjeku dao ulogu da bude slika Boga cijelom stvorenju i drugim ljudima. Zato Bog želi. Vidite kako je to sve zatvorilo istu stvar. Da djeca poštuju roditelje jer poštuju Boga. Da radnici poštuju šefove jer poštuju Boga. Žene muževe, da muževi skrbe za žene tako da daju sebe za njih. Da vlasti brinu za one koji su pod njima. Zašto? Ako imaš neku vlast, dana ti je ne zbog tebe, nego zbog drugih. Da bi ti prikazao Boga onima koji su pod tvojom vlasti. U ljubavi, u milosti, u strpljenju, u odgoju, u pravdi. Svi mi imamo neki autoritet nad nekim.
Da li to je bilo nad djecom, u obitelji, na poslu, u društvu, bilo gdje. I Bog je namijenio prikazivati svoj autoritet kroz nas svima. Da svi budemo zatvoreni u sustav gdje mi gledamo na Boga. I to će jednog dana biti tako. Ti koji si spašen, ako nisi spreman iskazivati poštovanje svojem šefu, to je primarno problem između tebe i Boga. A to ide i za svaki drugi autoritet. Zašto ne slijedim Božju riječ u tome? Jer ne vjerujem Bogu da bude on pravedan onog dana kad bude presudio. Ja hoću pravdu sad. Bože, sad djeluj. A ne ide to tak. Da moj sin dođe sad, sin mi da veli tata, dosta idemo doma, ne idemo. Izvodiš tam. A mi bi Bogu rekli sad. A ne može sad. Kad je Bog odredil, onda. Tebe čeka predivna vječnost u domu. I onda misliš, moj šef je nespašen, ja sam spašen, on je proklet. Njega čeka užasna vječnost, ako se ne spasi. I onda vidiš da sve kao on radi je zlo, sve je loše. I osjećaš se kao da ti trebaš njega slušati. Kao da je on ispod tebe jer ti si spašen, a on je, zna se kam ide. I onda daš otkaz, ideš na drugo mjesto, ali ako nosiš nepokajanog, nepromijenjenog sebe, čeka te ista situacija. Zbog tebe. Poštuj svojeg šefa bez obzira na okolnosti. Druga stvar je ako te šef traži da radiš nešto protiv svoje savjesti ili nešto što je protuzakonito, da to moraš odbiti. Ili ako traži da činiš nešto što je zločin ili on, moraš to prijaviti. Ali radi to s poštovanjem. Radi to s poštovanjem. Postoji način na koji se to može napraviti ispravno i postoji način na koji se može ja sam iznad tebe. Bog to kaže, ne, taj autoritet je nad tobom došao od Boga. Poštuj ga, jer poštuješ Boga. A poštivati šefa ili davati mu čast najviše znači kad on nije tu ili kad on ne gleda. Imati pogled. Moj posao je moja sveta dužnost pred Bogom. Ja ću svoj posao odraditi u potpunosti jer i kad niko ne gleda, znam da moj Bog gleda. Mi trebamo imati to uvjerenje. Božja riječ od mene želi da budem izvrstan radnik. A to znači budi na vrijeme. Ne tračaj. Ne govori loše, ne varaj, ne kradi. Ni sate, ni vrijeme dok šef ne gleda. Ne spuštaj moral, nego ga podiži. A ako možeš, mala digresija, ako možeš šefu pokazati poštovanje, Bože, ja ti poštujem tako da dođem na vrijeme, a onda možeš i u crkvu doći na vrijeme. A ne u zadnjih 5 minuta kad se crkva moli i priprema, jer pokazujemo nepoštovanje jedni prema drugima. Dakle, pokaži poštovanje i Bogu i čovjeku. Tvoj posao je tvoja sveta dužnost koja ti je dana od Boga. Ok, Marin, ali gdje u tekstu mi vidimo konkretan razlog zašto je Bogu to toliko važno? Pa ajmo još jednom pogledati. Prvi redak. Kaže, svi koji su pod jarmom, robovi, zaposlenici, neka svoje gospodare, šefove smatraju svake časti dostojnima. I sad ide razlog zašto. Zato da se ne bi pogrđivalo Božje ime i Božji nauk, to jest Božja volja. Zašto je tvoja dužnost pred Bogom da poštuješ šefa? Zašto je posao tvoja sveta dužnost? Zato jer tvoj rad i ponašanje drugima predstavlja kakav je tvoj Bog, u kojeg ti kao kršćanin vjeruješ. Dok s drugima na poslu dijeliš stavove, razmišljanja, reakcije, pritisak, ugodu, nelagodu, teškoće, probleme, radost, emocije, događanje, oni mogu vidjeti što je u tvojem životu istina. Ja vas mogu farbati tu sat i pol, isto koji vi mene. Malo teže jer mi živimo i kroz tjedan zajedno na kućnim grupama i još se družimo, pa malo teže. Ali mogu vas farbati. A na poslu ne breš. 60 nešto tisuća sati ne breš. Oni vide ko si. Kakav je tvoj Bog? Da se zbog tvojeg ponašanja Božje ime ne bi pogrđivalo, tebi Božji plan i Božja slava trebaju biti iznad tvojeg plana za tvoj posao, za tvoj život i iznad tvoje slave. Razlog zašto bi ti i ja željeli biti najbolji mogući radnik je zato da bi se time proslavio Bog. Jer mi smo ko na poslovnom putu, tu smo samo da prođemo kroz ovaj život. Cijela vječnost je sa Kristom za nas koji smo spašeni.
tih tri dana na tom putu, pa daj, prikaži firmu najbolje svjetlo. Na ovom životu prikaži Boga u najboljem svjetlu. Ja želim raditi svoj posao tako da Bog izgleda dobro. Bog te stvorio, Bog svakog trenutka održava tvoj život. Živiš jer On to dozvoljava. Svaka dobra stvar koju si ikad primio dolazi iz njegove ruke, a svaka loša stvar ili okolnost koja se dogodila dolazi jer je On to dozvolio, ne zbog ničeg drugog, nego da bi ti pokazao da je vjeran i u tome, da ništa ne može promijeniti njegovu savršenu narav, da je dostojan da mu vjeruješ. Ova situacija s kojom da me prilika i podsjetnik da svi idemo prema Bogu svake sekunde, da li na vječnu propast ili vječnu milost. Ovo je prilika, ovo nije beznađe, ovo je prilika da uvidimo. Došao sam tu, proći, umreti i idem Isusu. Ako si spašen, voljen si, oprošteno ti je, Bog je s tobom, imaš Duha Svetog, duhovno si oživljen. I dobro i loše što ti se događa, Bog će okrenuti na tvoje konstruktivno dobro. Ne znači da će uvijek biti ugodno, neka će boljeti, ali to će Bog koristiti da ti pokaže nešto o samom sebi. On se brine za tebe, tvoja vječnost je prekrasna. Pripadaš Božjem domu, trebam li ići dalje? Koliko razloga imamo da bi bili najbolji mogući radnici? Da prikažemo Boga kakvog stvar nije. Imamo razloga da na svojem radnom mjestu poštujemo šefa i budem najbolji mogući radnik. Da proslavim Boga. Da svi vide zašto ti radiš izvrsno. Vidite, takvo ispravno razmišljanje mijenja tvoj stav i tvoje ponašanje i mijenja tvoju, i mijenja sliku o tebi na poslu. I onda je tvoj posao misijsko polje, a ne nužno zlo. Tvoj posao je mjesto gdje ljudi godinama promatraju tvoj život. Preko 60.000 sati. Čuju tvoje stavove, imaš utjecaj na njih, jer te Bog postavio na to mjesto da budeš svjetlo i sol. Druge svrhe su sve sekundarne. To je najveća svrha koju imaš. U prolazu si. Bog te postavio na radno mjesto tebe koji si spašen, da bi se ljudi mogli obratiti Bogu promatrajući tvoj život. Daj mi reci, a kak ti to moraš pretrpeti? Otkud tebi snaga dok te pitaju? A zake ti to možeš tako? Zbog mojeg Boga. Zato si na ovoj zemlji. Zato svako jutro kad ideš na posao, idi s molitvom. Bože, molim te, koristi me da se danas proslaviš kroz mene. Mi trebamo živjeti tako da evanđelje postane pristupačno i primamljivo drugima oko nas. A to se najviše događa na poslu. Ako je stalno tvoja rečenica, ovo je loše, a opet sam umoran, opet me boli, opet je ovo. Pa ja ne bih htio biti kršćanin ako je tebi tako grdo. Ako ljudi iz tvojih usta samo čuju kako ti je grdo. Kako ti je teško, kako te boli, kak te je strah. Pa zakaj ti je tako grdo? Pa kaj te je Bog djela u tvojem životu? Važno je kaj govorimo ljudima. Ja poznajem krčanin, ja ne bih htio biti krčanin jer njemu tako grdo u životu. Sve ga boli. Ja ne bih takav htio biti. I ne bih se obratio na to. Ali to je važno, 60 sati prikazujemo jednu sliku o Bogu i Bog te popital, zakaj si to govorio? Pa zakaj mi nisi više vjerovao? Mi koji smo spašeni idemo na Kristov sud. Tam nema one osude za vječnost. Ona djela koja nisu učinjena njemu na slavu će, kaže, biti spaljena, a sve ono koje je bilo učinjeno njemu na slavu bude naša nagrada, proporcionalno. Ali Zakej? Zakej ne bi Boga prikazao nakvim kakvog. Mi u stvari vjerujemo da je. Ili mi radimo pokreni se. Jel' tak, vidjeli ste? I mislimo da će ta evangelizacija doprti do ljudi u gradu. Možda. Prema našem hrvatskom iskustvu, jako malo. Ali znate kada to ima pravog iskustva? Kada to ima pravog smisla i veliki utjecaj? Kad u gradu žive kršćani koji su toliko posvećeni Isusu Kristu, da na svojem poslu prikazuju drugima ko je Krist i onda njih pozovu na evangelizaciju i onda oni dođu i onda oni vide to isto što gledaju 10.000 sati na tebi, sad vide i na drugima, i onda, pazi ovo, ti se vratiš s njima, još radiš 10.000 sati. To ima smisla. Neki ljudi dođu i odu, ti imaš pojma da li su kaj čuli, da li nisu, ali ovi su dio tvojeg života. Onda ima smisla raditi
tako evangelizacije. Naravno da ima smisla, naravno da će se Božja reč govoriti, ali razumijete moju poantu? Vidjet će Krista u tebi u stresnim i u dobrim i u lošim situacijama i onda ta evangelizacija ima smisla. Evanđelje kroz mene. Evanđelje u meni, evanđelje kroz mene. I tada pazite ovo. Ovo bude neke možda zabolilo, razljutilo, ali ovo je istina. I tada umjesto da mijenjamo poslove samo da bi malo više zaradili, tada ostajemo na nekom poslu samo da bi što više ljudi zadobili. Umjesto da tražimo posao samo da bi nešto malo više zaradili, pa mijenjamo, nikad osta, ostajemo na nekom poslu, bilo kojem, samo da bi što više ljudi zadobili. Zapravo, znate, kad je po mojem mišljenju ispravno za kršćanina preseliti se u drugi grad radi posla? To je moje mišljenje. Samo ako u tom mjestu ima zdrava crkva koju može služiti. Jer zašto bi te Bog poslao nekud za par sto eura više, a da duhovno propadaš, da nemaš zajedništvo, da nemaš molitvu, da si sam. Osim ako te Bog nije poslao tamo, otvoriš takvu crkvu. Ali to nije slučaj kod većine. Zašto bi otišao za par sto eura više, a duhovno propadao? Sam si. I ovo govorim kršćanima. Misliš da je ovo radikalno? Vjerovatno je radikalno ako živiš za stvari u ovom svijetu. Ako ti je glavni motiv nešto iz ovog svijeta. A ako ne živiš za ovaj svijet, već za budući svijet, to ti uopće nije radikalno, to ima potpuno smisla. Bar tu mogu biti još 10-20 tisuća sati, sam da zadobijem što više ljudi za Krista. Drugim riječima, način na koji radiš i kako se ponašaš na poslu, na takav način će ljudi doživljavati Boga u kojeg ti vjeruješ. Ako radiš tako da ne poštuješ poslodavca, ljudi će tako doživljavati tvojeg Boga. Ti služiš Kristu, a nisi drugačiji od mene u ničemu. Daj, molim te. Ne izgledaš mi baš toliko promijenjen. Živčaniš, ljutiš se, ogovaraš, psuješ, govoriš, djeluješ kao i ja. I još k tome čujemo da ti je loše stalno. Pa ja neću biti takav kršćanin. Drugim riječima, tvoje ponašanje na poslu je velika slika o tome ko je Krist. Tit 2 govori ovako, Pavao govori: robovi ili radnici, neka se podlažu svojim gospodarima, šefovima, u svemu neka im ugode, neka ne protuslove, ne potkradaju, nego neka im iskazuju svaku dobru vjernost, da u svemu krase nauk spasitelja našega Boga. Bog govori, način na koji radiš uvelike predstavlja tvojeg Boga svijetu. Stvoren si da radiš. Tvoje ponašanje na poslu propovijeda evanđelje. Reputacija tvojeg Boga je na kocki. Sa svojim ponašanjem dajemo pozitivnu ili negativnu reputaciju našem spasitelju. Pripadaš Bogu, kažeš da ti je život promijenjen, da je tvoja nada neprolazna, da živiš u svjetlu proštenih grijeha, u svjetlu evanđelja, a nisi niti u prvih 15 ljudi po svojem trudu, pravednosti i ponašanju u tvrtki za koje radiš. John MacArthur kaže ovo, sviđa mi se, kaže za kršćane: govoriš da si motiviran raditi za Božju slavu, a drugi su motivirani novcem, i onda su oni bolji zaposlenici u svakom pogledu od tebe. To znači da je novac jači motivator od slave i veličanstva tvojeg Boga. Ako si ti loš radnik, a kršćanin si, kaže, onda se moraš pokajati, kraj citata. Opet, ono što vi vidite o meni, ja vas mogu farbati. Ali ono što ljudi vide tih 60 nešto tisuća sati na tvojem poslu je nešto sasvim drugo. I ponovno, kad mi kažemo moraš ovo, moraš ono, koji smo spašeni, znamo da ne moramo ništa. Krist je sve učinio za nas. Mi svi živimo onako kako živimo, koji smo spašeni zbog ljubavi koju imamo prema Kristu. Ako imaš više ljubavi prema Kristu, više ga slijediš. Mi kažemo moraš, zato jer je to dobro. Velim svojem djetetu, moraš čistiti sobu, moraš nešto. Ali istina je, onoliko koliko me poštuje, koliko me voli, toliko bude napravil. Ili bude tak radil, ili bude išao lijepo napravil. Ista stvar je od nas prema Bogu. Radimo koliko ga volimo, koliko smo mu zahvalni. I još na sve to, dao nam je spasenje. To je gospodar. Prvi redak govori o odnosu kršćanina prema njegovom nekršćanskom poslodavcu. A drugi redak govori o odnosu kršćanina prema kršćanskom poslodavcu. Kaže, a oni kojima su gospodari vjernici, neka ih ne cijene manje zato što su braća.
nego neka im još više služe, jer su oni koji primaju dobročinstvo, baš ti vjernici, i oni su ljubljeni od Krista. Kaže, ovo naučavaj i potiči. Mi kažemo, Bog voli sve ljude, a mrzi greh. Ali Bog upakao ne šalje greh, nego ljude. Kaže, ovi su ljubljeni. Ako ti je poslodavac kršćanin, imaj na umu, on je ljubljen od Krista. On je povjerovao Kristu. On pripada Kristu. Sve što smo rekli do sad vrijedi i u ovoj situaciji. Ali događa se da kad su neki zaposleni kod svojeg brata kršćanina, ono vrijeme je bilo vjerovatno toga više, jer su ljudi imali velika imanja i obratili su se, imali su radnike koji su bili u crkvi. I ponekad, ako imaš kršćanskog šefa, možeš zamisliti da imaš prednost pred drugima koji nisu spašeni. Ili da on i ti, da ste na poslu, sad kompe, nije ti šef. I onda misliš možda, pa ne bre on meni sad pametovati. Ja mogu kasniti jer sam se doma malo duže molio, a u stvari zaspal si. Pa si se molio prekasno. Mora me razumjeti. Mogu manje raditi jer sam svjedočio na poslu. Pa mi smo braća u Kristu. Ma neće me on otpustiti. Mora mi pokazati milost, mora mi pokazati trpljenje, mora mi pokazati ljubav. A ne, ne. Božja riječ je protiv toga. A možda čak idete u istu crkvu, on je tebi šef, a ti si njemu đakon u crkvi. I sad on tebi rekao da si ti malo duže ostao na pauzi ili si ti svjedo... Ne. Mi ne možemo mijenjati Božji dizajn zbog nečeg što mi smatramo drugačije. Niti u braku, niti u crkvi, niti na poslu, nigdje. Mi hoćemo pomoći Bogu. Je tak? Bog ne razme to kako mi sad društvo živimo. Muškarci, žene, ovi, oni, ne znam koje, kaj sve. Mi trebamo pomoći. Ne. Mi trebamo razumjeti Boga u našem kontekstu i onom kontekstu. I pazite, on kaže, on je tvoj šef. Ako ti je brat, on je tvoj šef. Ide u hiperbolu i veli, nevrnom šefu daj svu moguću čast i poštovanje. A veli, a vjerno me daj još više. Pa kak da dam više ako sam sve dal? To je hiperbola. To govori, tek tu se trebaš pokazati. Da ne buš na poznanstvu, na tome da ste krčani, da ne buš tu uzimao bodove i drugi budu vidjeli, gle, oni dva su si u kompi i baš su pravi krčani. Ne. Još više budi kakav trebaš biti pred Bogom ako ti je šef kršćanin. Nećeš htjeti nezaslužene povlastice. Jer na svakom drugom poslu bi se to očekivalo od tebe. Ne možemo koristiti Božju riječ da izokrećemo društveni poredak. Božja riječ nije izokrenula ondašnji ekonomski sustav. Okrenula je pitanje čovjeka i greha. Ne možemo izokrenuti poredak u crkvi, jer je Božja riječ samo govori za srce. Ne možemo u obitelji, ne možemo na poslu. Nigdje, to smo sve vidjeli kroz Božju riječ. Samo zato jer mi mislimo da tak treba biti sad. Jer Bog ne razumije našu situaciju danas. Bog razumije. Nego radi je šefu koji je kršćanin, služi više, jer je ljubljeni od Krista. Cijelu vječnost budete zajedno. Kao da ste na poslovnom putu 3 dana, idete doma. Kad sklopiš oči, nema boli, nema osude, doma si. Zašto toliko napominjam? U ovoj situaciji koju smo sad, kad radimo i ne radimo, to je tvoja motivacija. Ne strah. Do trenutka kad Bog ne veli ideš doma, do tog trenutka si besmrtan. Da li bilo na aparatima, na planini, u autu, di god. Tak dugo dok ti gospodar ne veli sad, ti si besmrtan. Ima jedna slika gdje su, ili to je u Schindlerovoj listi, ja mislim, gdje su pokušavali ubiti jednog židova i nije išlo. Ako Bog ne veli sad, onda je to sad. Ako je to za 10 sekundi, za 10 sekundi. Kršćani, imate nadu za posao i za ovaj život, i za ovu situaciju. Budućnost je prekrasna. Zbog Krista. Zato možeš raditi snažnije i kad drugi prigovaraju. I zato možeš imati nadu u ovoj situaciji kad drugi nemaju. Ti koji smo spašeni, smo u odnosu gospodari i sluga kao i oni onda, sa savršenim gospodarom. Isus nas je kupio i smrt i grijeh i Sotona više ne gospodare nad nama, nego Isus. Obećao ti je pružiti dom za svu vječnost, odjeću, novi život, novu zemlju, novo tijelo, čak i novo ime. Obećao je uzeti svaku bol i suzu i zlo i grijeh i dati ti svrhu za cijeli život. U ovih 3 dana kad si na putovanju, prikaži ga u najboljem svjetlu. Prikaži ljudima to što imaš u gospodinu.
Njemu služimo i to treba biti motivacija za tvoj posao. To treba biti razlog zašto hoćeš biti dobar radnik. A ne par sto eura više. Da prikažeš karakter naše gospodare. Što je Isus rekao? Moj je jaram lak. I moje breme nije teško, je lagano. Dakle, želim nas ostaviti sa ovim pitanjima. Što je istina o tvojem poslu? Što ljudi misle o tvojem Bogu promatrajući tebe proteklih 5000 sati? Da li radiš primarno samo da zaradiš plaću ili da proslaviš Boga? Jer još malo ideš doma. Po čemu se to vidi? U čemu je to razlika kod tebe? Kakvog Krista prikazuješ drugima kroz način na koji poštuješ autoritete u svom životu? Tvoj posao je tvoja sveta dužnost pred Bogom, jer tamo najviše pokazuješ Krista svijetu. Amen. Gospodaru moj, ja te molim da ova tvoja riječ padne na dobro tlo našeg srca. Ja sam slab, prvi. Mi smo slabi, ja prvi griješim, a onda svi ostali, gospodaru. Ali žao nam je zbog toga. Molimo te da nam pomogneš, da tebe prikazujemo onakvoga kako ga jesi. Što god da se događalo oko nas, da je naš pogled i dalje na tebi. Gospodine, da smo djeca koja vjeruju tebi. Kao djeca koja, kad su u strahu, u boli, gledaju svojeg oca u oči i slušaju i vjeruju njemu. Bez obzira koliko bilo nemirno sve oko nas. Pomozi nam, gospodaru, da tebe proslavimo na svojem poslu. Da ljudi koji su oko nas mogu vidjeti, pa mogu biti zavidni u tom pogledu. Ja želim takvog oca. Ja želim takvog gospodara. On je dobar. Pomozi meni, pomozi nama, gospodine. Promijeni nas. Podigni nas, jer samo ti to možeš. Da ti služimo na takav način da svi vide koliko si ti dobar u našem životu. I kad sve ide na krivo, da si ti i dalje dobar i čvrsta stjena. U Isusovo ime molimo. Amen. Amen. Svojom rukom ti sve čuvaš, svojim pogledom od krajeva zemlje do dubina srca moj, tvoja milost i moć vide se. U naruče svoje me zoveš, dok prate me anđeli, svoju milost na mene svoje me zove, dok prate me anđeli.
do tebe ne vidim, ali svoju snagu silom jakom. Tako, neka Gospodin svoju riječ blagoslovi u nama, u našim životima, da ona bude praktična, stvarna, istinita, upotrebljiva. I evo, radujem se vidjeti vas iduće nedjelje ponovo na ovome mjestu. U 10 sati dođite i također vidimo se na našim kućnim grupama. Javite se, pokrenite se, pokrenite se, pokrenite se.